Odgovarajući na potrebe za duhovnom skrbi vjernika, Franjevci Hercegovačke provincije Uznesenja Blažene Djevice Marije iz Dubrave odlučili su pokrenuti telefonsku duhovnu pratnju. Evo, stoga ćemo kratko uključiti fraserđa Čavara. Hvaljen Isus i Marija, čujemo li se? Vazda Isus i Marija, čujemo se. Lijep pozdrav vama Mirta i Don Mihovilu i evo svim našim gledateljima. Hvala vam najljepša, evo što ste malo odvojili vremena i za nas. Htjeli smo svim našim gledateljima malo pojasniti, naravno preko vas, pojasniti o čemu se radi, gdje i kada vas mogu nazvati i zapravo što mogu očekivati razgovarajući s vama telefonski. Pa negdje duboko u sebi osjećam kako je ovo vrijeme nade i vrijeme kada ne smijemo trnuti kreativni duh kršćanski. Stoga smo mi ovdje kao zajednica odlučili vjernicima ponuditi da ipak ostanemo s njima u kontaktu, iako dakle kao zajedno ne možemo biti po sakramentima ispovjedi i Eukaristije, doduše možemo ali ovim virtualnim putem, Bogu hvala. Dakle, ponudili smo im jednu telefonsku duhovnu pratnju, savjetovanje, gdje se svi oni koji žele mogu nama obratiti svakoga dana dok ovakve odredbe budu naših biskupa od 16 do 18 sati. Otvorili smo dvije telefonske linije i evo da ne gubimo taj kontakt. Možda ovih dana još više osjećamo da smo zajednica. Zajednica crkve upravo po tim nekim evo i drugačijim projektima i po molitvi najviše. Molitva nas uvijek povezuje, evo to je ono što možemo osjetiti. Tako da evo tu smo se odlučili staviti na raspolaganje ljudima koji su možda u strahu i u tjeskobi zbog svih ovih događaja nemilih proteklih dana. Sve informacije i brojeve telefona vjerujem mogu se naći na vašoj internet stranici. Tako je, tako je. Pa evo i Laudato televizija je to Bogu hvala prenijela neku večer i na stranici naših bogoslova Fra 3, ili Fra slovima 3 brojkom, a evo i bitno net je preuzeo i informativna katolička agencija i tako čak i neki svjetovni mediji. Dakle, mi ovih dana jako puno govorimo o zdravlju čovjeka i to je važno da poštujemo tjelesno zdravlje, odredbe medicine, struke i tako dalje. Međutim, nemojmo zaboraviti, evo, to je ovo vrijeme izazovno i za nas ljude kao duhovna stvorenja. Evo, u tom smjeru ovo može biti jedna potpora i pomoć ljudima. Hvala vam lijepa na ovome. Evo, nadam se da je ovim putem još veći broj naših gledatelja to čuo i da ukoliko budu imali takvih potreba, a vjerujem da mnogi imaju, da će vam se obratiti, da će vas uspjeti dobiti i da će evo, dobiti utjehu i novi poticaj u nadi i vjeri od vas. Hvala vam lijepa i veliki pozdrav. Svako dobro i Božji blagoslov.